prikupljanjem potpisa na ovu peticiju, ja želim da izrazim svoju pripadnost i predanost vjeri u Hrista Gospoda i u njegovu crkvu. Ta vjera i ta crkva na ovim prostorima obitava u okviru Mitropolije Crnogorsko-Primorske Srpske pravoslavne crkve. Od kad postoji Crna Gora, a postala je zahvaljujući upravo Mitropoliji, tako je bilo, tako će biti i vrata paklena neće nadvladiti. Amin. Yeah.